Na Kreativnoj riznici danas predstavljamo izložbu Priče iz arhiva i drago nam je da će baš ovdje imati svoju premijeru jer mislimo da je ovo kreativno mjesto pravo mjesto za predstaviti tako nešto uživo. Ova izložba nastala u okviru projekta Kreativne Europe Kreć, Creative European Archives as Innovative Cultural Hubs, koji je posvećen razvoju publike baštinskih ustanova, razvoju publike arhiva i kreativnoj interpretaciji arhivskih izvora. Ikarus Hrvatska, evo iz kojeg ja dolazim, je partner na tom projektu zajedno sa drugim partnerima iz Italije, Grčke i Nizozemske. I jedna od aktivnosti koju smo napravili u okviru tog projekta se zove Priče iz arhiva. To je multimedijalna platforma na kojoj smo prvo animirali različite ustanove da nam otvore svoje arhive, ali ne samo da ih otvore, nego da pronađu u milionima dokumenata koje čuvaju one koji skrivaju neke priče koje će zainteresirati ljude da dođu u arhiv, da posjete i da nađu druge dokumente sa zanimljivim pričama. Priče smo objavili na web stranici, evo, pokušavamo raditi blog i multimedijalnu platformu koja ih čuva, gdje ćemo ih predstavljati. Ovo ovdje što danas vidite, evo i što svečano odavde šaljemo na turu po Hrvatskoj, su plakati, to je samo dio priča koje se nalaze na našoj web stranici, pa se nadamo da će potaknuti sve da ih pogledaju. A krenulo je tako, evo, da su nam različite ustanove koje ovdje možete vidjeti. Državni arhivi od Bjelovara, Vukovara, Dubrovnika, Pazina, diljem Hrvatske, pa onda kazališni arhivi, fakultetski arhivi, muzeji, zavodi, instituti, ustanove, krenuli predstavljati dokumente koji će vas iznenaditi i poslali svoje priče. Također smo paralelno krenuli predstavljati ove priče i na jednoj mobilnoj aplikaciji međunarodnoj koja se zove Space Layer, tako da evo možete otvoriti i naći recimo priču o Trgu bana Jelačića, mislim da je to ujedno i prvi sadržaj iz Hrvatske. A kroz ove priče, evo, nadamo se da će potaknuti i druge da ih pričaju. Mi želimo kroz ovaj projekt napraviti platformu koja će živjeti i dalje, koja će potaknuti ne samo druge ustanove da šalju priče, nego koja će i potaknuti neke i privatne priče i pričanje priča i svega onoga što se u arhivima skriva. Evo, ja ću ukratko samo predstaviti, odnosno nabrojiti ove koje priče koje smo izabrali danas za predstavljanje ovdje na plakatu. To je Zlatarevo zlato, priča iz arhiva za likovne umjetnosti HAZU, gdje ćete moći saznati kako je nastala legenda o Zlatarevom zlatu i njezin kip u Zagrebu. Onda dolaze priče iz Vukovara, recimo iza njih, iz Franjevačkog samostana u Vukovaru, jedna priča o tome kako su našli dokument skriven u oltaru, ili recimo priča iz Državnog arhiva u Vukovaru koja povezuje karte Vukovara sa Vučedolskom golubicom. Onda možete recimo vidjeti priču sa Veterinarskog fakulteta u Zagrebu, kako se gradila zgrada Veterinarskog fakulteta kroz etape i kroz desetljeća. Iz Dubrovnika, odnosno sa Korčule, dolazi priča o poplavi u Dubrovniku jednog dana. Evo, niko možda ne zna da je tamo bio tsunami. Iz Državnog arhiva u Pazinu dolaze priče o, evo, o grofovskim obiteljima, intrigama, o nečemu što se tu skriva. Iz Rijeke dolazi priča o osnivanju Narodnog kazališta u Rijeci, tako da se vide kako su krenuli njezini počeci. Iz Instituta za etnologiju i folkloristiku recimo dolazi priča o tome da su njihovi arhivski zapisi, odnosno dokumenti pisani na listićima tombole. Dokument iz Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu koji govori o počecima, odnosno pokazuje kako je nastali počeci akademije i kako je nastala privatna slikarska škola. Onda možemo dalje vidjeti priču iz Državnog arhiva u Splitu o jednom splitskom kroničaru koji je bio, evo, pravi dobri duh svoga grada i koji je sve što je zapisivao svojim sumještanima i svoje ideje, svoja zapaženja, duh svoga grada ovjekovječio u dokumentima koje je ostavio arhivu. Nešto vrlo zanimljivo, što vjerovatno niko ne bi nikada pogodio, što se zove Veliki plavi u našem gradu. Jeste li znali da je prvi IBM
stroj na ovim prostorima došao u Metković, ne samo u Hrvatskoj, nego na prostoru bivše jugoistočne Europe. I za kraj iz kazališta ZKM, priča koja se zove Veliki svijet malog Hampera, koja pokazuje da se u arhivima dokumenti čuvaju ne samo u papirnatom obliku, nego i u drugim oblicima, u jednim kanticama i sve. Aha, evo, i zaboravila sam jednu. Državni arhiv u Bjelovaru za kraj, o tome, o školskom zemljištu i Orguljašu, o tome da dokumenti u arhivima pokazuju ne samo neke velike priče, nego i obične priče malih ljudi koji su mučili neki svakodnevni životni problemi. Uz ove priče na našim stranicama postoji još puno drugih priča. Arhivi inače nisu vični pričanju priča, zato se recimo i rade ovi programi razvoja publike. Arhivi obično dokumentiraju, arhivi su objektivni. Oni organiziraju informacije da bi ih drugi mogli koristiti, da bi mogli doći istraživači, upoznati se s njima, otvoriti ih. Ali evo, kroz pričanje priča, kroz pokazivanje što ima u tim dokumentima, želi se potaknuti i druge na pričanju priča, želi se pokazati zašto su arhivi važni. I nadalje želimo pozvati sve da oživete naše arhive i da oživete priče. Tu dolazi kreativna industrija, tu dolazi naša suradnja sa Andizetom, tu dolaze naši nastupi na kreativnoj riznici. Mi dapače zovemo i otvoreni smo za suradnju, kao što i sami vidite kroz ove priče, da posluže kao motivi za neke kreativne interpretacije, za neke kreativce koji će doći od njih napraviti nove proizvode i nove priče, i zato nam je drago da smo tu. Hvala.